Teddy Spalato o novom albumu Ime mi je nevažno. Uživajte uz filharmonijski bal na CMC televiziji. Lou Jakelić sredinom veljače u zagrebačkom Petom kupeu. Na današnji dan rođen je zadarski pjevač Tomislav Ivčić. Ime mi je nevažno i zvuk mu je tih. Slabe su mi misli i ne da se stih. Ime mi je nevažno, novi je studijski album Teddya Spalata. Album je to u čijim se pjesmama osjeti Dalmacija i more. Album je to na kojem se ističe naslovna pjesma Ime mi je nevažno. Antonela Ozretić napravila po meni jedan vrlo interesantan i neobičan tekst koji i u glazbenom smislu nije baš nekakav tipičan moj izričaj. Tako da je i pjesma nosi naslov Ime mi je nevažno, tako da smo se odlučili da na stranu albuma ne spominjemo, da ne navode moja malenkost, odnosno ime, nego da dakle ime pjesme dođe kao ime albuma, Ime mi je nevažno. Naslovnica albuma djelo je poznate fotografkinje Spličanke Brune Kazinoti. Pa sam želio napraviti poveznicu između mog dragog Remija koji mi je uvijek ostao u meni prisutan i njegove obitelji, a Bruna je kćerka od Remija, tako da sam se obratio Bruni. Poznavajući je zapravo kao, ona je završila studij analogne fotografije vani u Holandiji. Tako da sam rekao, joj Bruna, bilo bi dobro da, evo, da napraviš nešto crno-bijelo, neku fotku, pa ti odluči koju ćeš staviti, ali bez puno, samo ono, me negdje uhvati, i tako da je nastala ta suradnja sa Brunom, sa, znači, kćerkom od Remija, i da bih jedan način doznao da je ovaj opremu albuma, odnosno ovaj dizajn napravio Karlo, koji je sin od Remija Kazinoti. Osim po radu na novom albumu i brojnim koncertima, Teddy Spalato će 2022. pamtiti po još nekim stvarima. Ja se isto tako bavim s ljubavlju restauracijom gitara. Znači, ovladao sam ovaj tim zanatom, kako staru, potrošenu, razbijenu, dobru, klasičnu gitaru, drvo, kako se približiti njoj, kako je ponovo da vratiti u život. I završio sam restauraciju starog Mercedesa koji ima 55 godina. To su moje ljubavi u slobodno vrijeme. Na albumu Ime mi je nevažno nalazi se 10 pjesama. To je ranije neobjavljena pjesma Slomljena krila, ali tu su i dobro poznati hitovi Možda nekog voliš i suradnja s grupom Pavel u pjesmi Ne daj na nas. Skrivaj me od zala, od zlobe rata, gluposti. Sve što je dobro, ono što vrijedi, imamo tu, tek najbolje slijedi. Pa ja mislim da ja neću preslušati. Ja ću ga svirat negdje, te pjesme. Međutim, ja ne volim sebe slušati. Ne volim ja to. Kad mi neko kaže, misli da mi radi uslugu, pa dođe kod njega, on mene navija, on nije te zgasi, to nema. Međutim, kod svirke u živu, kad je bend i sve, to je nekakva drugčija priča. Tu su emocije, sve, ali sad da ću ja baš to slušat, jer ću naći milijardu grešaka. Mislim, ja mislim, uvijek postoji varijanta, moglo je biti bolje, ali nastavim ono, nastavim napraviti s dušom, s emocijom i koliko mi je moj zanat izbrusio to vokalno i sviračko u meni, a neću ja to slušati. Ove nedjelje donosimo snimku filharmonijskog bala kojim je Zagrebačka filharmonija ispratila 2022. godinu. Tradicionalni bal uoči nove godine zaokružio je rad filharmonije u prošloj godini. Eto, godinu koja je za nas bila izuzetno uspješna, turneja u Engleskoj nakon 48 godina, 6 koncerata, veliki festival u Češkoj, u Ostravi, koji smo bili dugi niz godina, prvi put u povijesti smo bili u Jeruzalemu, u Izraelu, poseban koncert za nas, evo filharmonijski bal završavamo. U sve ovo vrijeme i pandemije, potresa i što je snašlo dvoranu zadnjih 3 godina, mi smo izuzetno zadovoljni da smo tu, da širimo hrvatsku glazbu i predstavljamo hrvatsku glazbu. Šef dirigent David Runc ravnao je Zagrebačkom filharmonijom, a bal je nosio naziv Strauss Gala,
jer su na repertuaru bili poznati valceri i polke pet skladatelja prezimena Strauss. Za mene to ravno 15. Ove godine slavim 15 godina djelovanja u Zagrebačkoj filharmoniji i u principu to nije sad razlog zbog kojeg se veselim koncertu, jer nekako prvi put sam se veselio, tako da ta Straussova glazba ima taj nekav neuništivi optimizam i nekako volim s tim završiti godinu i nadam se da će u ovom slučaju to biti nekakav vjesnik sretnijih vremena, bar se možemo tome nadati. Filharmonijski bal Strauss Gala pogledajte ove nedjelje na CMC televiziji u 12 sati. Singlovima Zidovi, Sjene i kuća najavila je tijekom prošle godine svoj drugi studijski album. Svjetlo dana ugledao je krajem studenog, a već u prosincu čak se 3 tjedna uzastopno nalazio na broju 1 top liste prodaje albuma. Naravno, radi se o 6. čulu talentirane kantautorice Lu Jakelić. Ova godina bila je predivna, prvenstveno zato što se nekako sve vratilo u normalu. Naravno, nakon rada na albumu i snimanja, ljeto smo cijelo svirali, što je najvažnije, i najljepša moguća završnica, 6. čulo, drugi album je izašao, evo, nema ni mjesec dana ili sad već ima i samo uživam. Biti još tu, sad ti za nas, još neko vrijeme, hej, dok sjećanja zamjeranje, te ne izvede. Autorstvo svih 10 pjesama potpisuje upravo Lu, dok je album produkcijski i aranžmanski zaokružio njen dugogodišnji suradnik Rejhan Okanović. 6. čulo Lu će uživo predstaviti na najvećem samostalnom koncertu do sada, zakazanom za 15. veljače 2023. godine u zagrebačkom 5. kupeu. Večeri plave, kad stara zvona zvone, tamo gdje ljudi nedjeljom na misu uvijek odlaze. Hrvatski pjevač i skladatelj Tomislav Ivčić rođen je u Zadru 6. siječnja 1953. godine. Ivčić je bio glazbena zvijezda svog vremena i to zahvaljujući glazbenim festivalima na kojima je često nastupao 70. i 80. godina. U svojoj karijeri napisao preko 200 pjesama, a snimio čak 23 albuma. Jedna od njegovih najpoznatijih pjesama je Večeras je naša fešta, koja je postala nezaobilazna melodija svake zabave i na neki način himna Dalmacije. A njegova Kalelarga danas je zaštitni znak i himna Zadrana. Kalelarga, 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 moja radosti. Stop the War in Croatia. Pjesma je koju je Tomislav napisao i otpjevao za vrijeme domovinskog rata u Hrvatskoj. Tomislav Ivčić tragično je poginuo u prometnoj nesreći 1993. godine. War, in the name of children, start the war in Croatia.